Žao mi je uvijek ovako vidjeti malo ljudi, za jednog čovjeka koji je zadužio i Hrvatsku i Vukovar, i ovdje bi trebalo puno, puno više biti. Nažalost, izgleda da ljudi sa strane više cijene vukovarske branitelje nego što Vukovarci cijene sami te iste. Dragi Vukovarci, branitelji, obitelji, majke i očevi i oni bližnji pali hrvatskih vitezova, ne možeš govoriti o Marku Babiću prigodno, to nije nekakva atrakcija pored ceste koja blješti na trenutak, to su duboki temelji, nosivi stupovi karijetide Hrvatske države u kojoj su utkani malobrojni